Naša tajnica Marija uredno je tijekom godine bilježila vaše telefonske pozive i e-mailove kojima ste hvalili i kritizirali objavljene web stranice. Najviše pozitivnih reakcija izazvale su budalezacije.net, zabavne stranice koje nasmijavaju posjetitelje. Taj dan je bilo sigurno 10-ak poziva telefonom, imala sam par upita mailom, čak su se kolege iz dežurstva iz HAK-a s kojima inače super surađujemo javljali, pa je prepiska, poslije su tražili čak i plastičara da si moraju bore od smijeha malo popeglati i tako. To je definitivno stranica broj 1. Sa stranica možete skinuti 23 smiješna filma, pogledati gafove voditelja ili doznati što se događa kad neoprezno režete drvo. Drastično povećanje je bilo, jedno troduplo više smo imali posjeta i znači to je velik uspjeh bio što smo uopće dospjeli na televiziju, a pogotovo sad kad smo proglašeni najzanimljivijom biti stranicom koja je bila na Dobro jutro Hrvatskoj. Linkove svih internetskih stranica objavljenih u našoj rubrici možete pronaći na stranicama Dobrog jutra. Pod rubrikom Gosti i obavijesti naći ćete sve potrebne informacije.